Kako se vi osjećate na današnji dan, kampanja je iza vas, vjerujete u svoj uspjeh naravno? Tako, vjerujem u uspjeh, jako se dobro osjećam. Evo, radili smo dugo i naporno u kampanji, mislim da smo poruke naše građanima prenijeli. A promjene su u ovom gradu počele i sada je na građanima da kažu kojim smjerom, kojim ritmom žele da idu te promjene, a to će napraviti naravno odabirući gradonačelnika, odabirući zastupnike u gradskoj skupštini i naše zastupnike, znači za vijeće gradsku četvrtu i za mjesto. Ja podržavam građane da izađu što većem broju na izbore, jer ovo je stvarno, kako se kaže, stvarna demokracija i to je trenutak kada građani određuju smjer kretanja našeg grada. Po vama, je li drugi krug neminovan? Ja vjerujem da je, ali pustimo sada do 7 sati pa ćemo biti onda informirani. A da, naravno, kažem, imamo emisije koje radimo priloge, pa zato vas pitam, kad ovako sad pogledate, znači od sutra je sve drugačije, znači se tko će imati koliko mjesta u skupštini, što je ključno, mislite li da će moći biti stabilna vlast u Zagrebu s obzirom da su omjeri snaga dosta... Je. Dosta je sve blizu, da tako kažem. Kažem, to ovisi naravno o današnjim izborima i rezultatima izbora. Pustimo još do kraja dana da prođe, onda ćemo se malo početi baviti političkom analitikom nakon toga. A kako je sad ipak predizborna šutnja, tako da neću ulaziti u te kombinacije koje nas čekaju sutra.